znači ekonomski, a ono što je važno istaknuti za razumijevanje situacije u kojoj se nalazi hrvatsko gospodarstvo, da je ova inflacija koja se događa u Hrvatskoj uvoznog karaktera. Govaramo o energetici, uvijek možemo razgovarati o kratkoročnim i dugoročnim mjerama. Ja ću ovaj puta naprijed obrnuto i reći ću vrlo jasno da se SDP zalaže za solarnu revoluciju. Što znači solarna revolucija? Znači da sa paketom mjera koje se tiču potpore građanima, dakle koji žele promijeniti ovaj konzervativan način, reći ću energetske nedostatnosti i koji kreću primjerice prema fotonaponskim ćelijama, a koje su vrlo bitne u Hrvatskoj u ljetnim mjesecima, gdje ćemo mi nažalost, upravo zbog pika koje je ljetnim mjesecima, umjesto da imamo 1 kW proizvodnje iz fotonapona, mi taj 1 kW uvoziti po najskupnijim energentima. Ajmo razgovarati koji je to minimum u trošarinama i u PDV-u za gorivo. Zašto bi to bilo zadano kao što je zadano, osobito u kriznim vremenima, ako je jedna Španjolska i Portugal, ako su mogli dobiti izuzeće na način kako se na jedinstvenom europskom tržištu, dakle, računa električna energija, a to po zadnjem graničnom trošku, zadnje proizvedene jedinice, kada su se prebacili s plina na solare, kada njim je pala cijena električne energije, ne razumijem zašto hrvatska vlada, to ne može raditi oporba, zašto hrvatska vlada nema takve inicijativa. Iako su mnogi očekivali, znači da će inflacija biti privremena, sada sve zapravo institucije od Europske središnje banke do Europske komisije priznaju da je ona duža, da je trajnog karaktera i da sve ove direktive koje su nekad bile u nekim normalnim vremenima, da se sigurno sada će se preispitivati i na razini Europske komisije, a svakako moramo preispitivati na zakonsku regulativu koju mi imamo kod sebe. No? Pa sukladno tome predlažemo neke promjene vezano za zakonsku regulativu gdje nam ne treba Europska komisija, gdje možemo sami to napraviti čak i prije odlaska na ljetnu stanku. Pa zato i pozivamo vladu da djeluje u nekoliko segmenata. Prvenstvo je prvenstveno usmjeravanje prema malim, odnosno mikropoduzetnicima, odnosno povećanjem praga, neoporezivog praga za ulazak u sustav PDV-a sa 300 na 350 tisuća kuna, litra euro supera. S obzirom na današnje cijene goriva, hvala i na podizanju mikrofona, kao što je kolega Tica rekao uvodno, ovo je uvezena inflacija. I mi to kontinuirano govorimo. Ne upiremo prstom ni u koga u hrvatskom društvu da je bio uzročnik ove inflacije. Ali ono što mi u hrvatskom društvu možemo i moramo napraviti, a za to je prije svega odgovorna vlada, je poduzeti mjere koje će osigurati našim poduzetnicima da mogu funkcionirati u ovakvim inflatornim okvirima, a našim građanima da u ovo vrijeme mogu preživjeti. Inflacija pogađa svakoga. To smo više puta rekli. Inflacija pogađa svakoga, ali ne pogađa svakoga jednako.